Prvi dan proljeća 2020. godine u Velikoj Kladuši. Hroničari će pamtiti o skandaloznoj opstrukciji vanredno sazvane sjednice općinskog vijeća od strane vijećnika vodeće laborističke stranke, među kojima i dvoje liječnika, a na svjetski aktualnu temu sve prisutnije koronavirusa. Razočaran ovakvim stanjem u Velikoj Kladuši, prošetao sam kamerom popodne tek užim dijelom grada da zabilježim kako grad izgleda na prvi dan proljeća i kako se njegovi građani pridržavaju donesenih mjera od strane viših nivoa vlasti, budući da je aktualna vlast u Velikoj Kladuši u potpunosti zakazala i ostavila svoje građane na cjedilu. Kao i svaki Kladuščanin razočaran takvim stanjem, moja šetnja gradom nažalost rezultirala još većim razočarenjem, a o čemu se radi pogledajte u nastavku. Primjer prvi. Ovo je prizemlje zgrade sa privatnim vlasništvom smještene između Centra za kulturu i obrazovanje, Doma zdravlja i Parka Kladuška naučnica. Nije slučajno što ova priča počinje video zapisom sjedišta općinske organizacije SDA, jer je ono u prostorijama koje su naslonjene na ovu zgradu, koju u nastavku nažalost moram nazivati ruglom grada. U prostorije ureda ove stranke, ako ne svaki dan, onda barem jedan puta sedmično navraća četvero vijećnika aktivnog saziva općinskog vijeća, od kojih se za govornicom do sada nije čuo vapaj da se ruglo grada sanira i da se ukaže na njegovo postojanje. Šta više, ako je cijeli vijećnici ne vide, iako nema prozora niti vrata, nevjerojatno je kako ne osjetne smrad ljudskog izmeta i mokraće. Svakako je čudno da do sada nije bilo reakcije vlasnika slastičarne koju samo zid dijeli od rugla grada ili reakcije policije koje se nalazi sa drugu stranu ceste. Izgledani stanari koji žive iznad rugla grada ništa ne osjete, ali i ne vide. Ako već ne osjete smrad, kako je moguće da niko, ama baš nitko ne vidi i ne ukaže na ovako nešto u centru grada? Primjer drugi. Ovo je bivša autobusna stanica sa lokalom preduzeća Kladušnica koja je u stečaju. Neka u stanju ovim objektima govore snimljeni prizori i neka pokažu kako su se Kladuščani, naravno posredstvom svojih nadležnih odgovornih službi, pripremili da dočekaju prvi dan proljeća u svom gradu. Primjer treći.
Bife putnik na autobusnoj stanici i hotel Bosnija, odnosno stari hotel u najstrožem centru grada, u sastavu su preduzeća Kladušinca, u kojem je prije 2 godine pokrenut stečaj, čiji je stečajni upravitelj Samir Ćatović iz Bihaća, koji rijetko navrati u Veliku Kladušu, pa tako ne može niti vidjeti i znati u kakvom su stanju ovi objekti. Nije nebitno spomenuti kako je Samir Ćatović vlasnik 9 krivičnih prijava. Kako se zapravo upravlja ovom imovinom, najbolje će pokazati zabilježeni video zapis. Primjer 4. Kladučanom je poznato da je uoči prvomajskih praznika prije tačno 10 godina u sklopu otvaranja kružnog toka na glavnoj saobraćajnici otvoren gradski park koji danas nosi čak 3 naziva. Meeting Point, Kladuška naušnica ili Kladuški orijentir. Ovo je lijepo uređena zelena površina sa klupama za sjedenje i osvjetljenim stazama za šetnju u kojoj su ugrađena 22 rasvjetna tijela te 8 njih ispod 4 velike klupe. Danas, 10 godina kasnije, od ukupno 30 žarulja ugrađenih u zemlju svijetle 2 i 1 ispod klupe. Dakle, svijetli ili u funkciji tek 10% rasvjetnih tijela, odnosno žarulja.